Zdravo, ovdje je Miljana Milenković. Danas ću vam pokazati kako da napravite Slendermana i Sneška u Minecraftu. Sve što vam treba su grudve snega. Poređajte ih ovako. Uzmite ovu bundavu i stavite. I dobili ste Sneška. Kao što vidite, dobili ste Sneška. Sad ću vam pokazati kako da napravite Slendermana. Sve što vam treba su ove kocke. Njih isto poređajte po dvije. Ovdje jedna za ruku i ovdje za drugu ruku. Opet uzmite bundevu i kliknite ovdje. I napravili ste Slendermana. To je bilo to što se tiče ovog videa. Ćao!